Upravo tako, svečanost povodom obilježavanja 14. godišnjice drugog pješadijskog puka oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 27. godišnjice armije Bosne i Hercegovine, svečanost je upravo završena, gosti su se razišli, a u onome što smo čuli možemo samo reći da su u obraćanju prisutnima domaćini ponovili sve one argumente koje smo zapravo bezbroj puta čuli, a one upućuju, kako je rečeno, na časnu borbu armije Bosne i Hercegovine, na njen borbeni put, ali i na ono što danas čini drugi pješadijski rendžerski puk u okviru oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U svom obraćanju novinarima član predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Šefik Džaferović, komentarisao je novinarsko pitanje koje se svodilo na to da pojedini mediji armiju Republike Bosne i Hercegovine nazivaju takozvanom. On je, kako je rekao, već davno tu vrstu pitanja stavio u rang retrogradnih izjava, a kao retrogradnima nazvao je i neke od posljednjih izjava domaćih političara koji zapravo dovode u pitanje sve ono što je armija Republike Bosne i Hercegovine u to vrijeme kada je nastala kao jedina regularna vojna sila međunarodno priznate Republike Bosne i Hercegovine. On je te iste političare pozvao da se prema oružanim snagama, ali i prema državi Bosne i Hercegovine ponašaju na isti način kao što se međunarodni predstavnici ponašaju kada dođu i kada nam govore kako se pripadnici naših oružanih snaga ponašaju u međunarodnim misijama gdje su naravno brojni njeni pripadnici angažovani. Toliko za ovo javljanje iz kasarne u Dubravama kod Tuzle.